Nadbiskupu miru monsignor Marin Barišić u subotu 18. lipnja u prepunoj župnoj crkvi Svetog Andrije na Sućidru predvodio je misno slavlje na kojem je 23 polaznika Splitskog centra Juraj Bonači podijelio sakramente prve svete pričasti i potvrde. Ovo je jedan svećan događaj, vidite po brojnosti koliko je došlo ovdje vjernika, vidite li kako djeca doživljavaju ovaj susret s Gospodinom, pripravljani su normalno, za njih je to jedna neizvjesnost, ali ona iskrena djetinja, neiskvarana narav je još u njima. Mi njih nazivamo s posebnim potrebama, ali zaboravljamo da smo svi mi s potrebama i potrebom. Sveti Pavao kaže, svi smo sagriješili i grešni potrebni milosrđa Božjega. E u tom smislu, svi smo mi na svoj način potrebni ljubavi Božje koja nas treba zahvatiti i na svoj način dovesti do one mjere, jer Krist je punina mjere čovjeka. U svojoj homiliji nadbiskup je rekao da, iako se nalazimo u grešnom vremenu u kojem ne možemo biti do kraja ostvareni, nikada ne gubimo svoje dostojanstvo koje se temelji na onome da smo djeca Božja, Boga koji gleda na srce, a ne na nečije lice, snagu ili ljepotu. Ova djeca, osjetljiva na ljubav i male geste, bude ono što je u nama, hendikepiranima o ljubavi, osjećajima i zahvalnosti, zaspalo. Pa svi koji rade s njima to doživljaju. Recimo ako obitelj ima netko blagoslovljeno ovako stvorenje, onda ih ono okuplja, čini ih da su humaniji, da imaju više strpljenja, pažnje, ljubavi prema dotičnom, a dotični njih grije da jedni druge imaju prema sebi u toj obitelji. I zato ja mislim da ako prihvati u ovom smislu ova blagoslovljena stvorenja, kasnije kaže, je mi bilo početno teško, ali Bože, hvala ti na daru moga sina, moje ćeri. Evo, ja bih želio da ovim danom oni dožive milost Božju i da ta njihova darežljivost, dobrota, osjetljivost za pažnju bude još veća, iskrenija, a da i mi rastemo s njima i da mi im budemo znak te Kristove ljubavi. Djecu su tokom cijele godine za ovaj veliki dan pripremali vjeroučiteljica Melita Luetić, ali i svi ostali djelatnici centra Juraj Bonači, koji su također prisustovali ovom radosnom slavlju predvođeni ravnateljicom Snježanom Ćotić. Pa evo, ovo je veliki dan za naš centar općenito, jedan veliki dan i za mene osobno, gdje sam spoznala koliko smo mi svi darovana djeca Božja i koliko je Gospodin velik u nama, a posebno koliko je veliki, koliko nam pokazuje anđele koje je darovao u našem centru. I jednostavno cijelo vrijeme svete mise, samo su mi navjera riječi hvala ti Isuse za darove djece, hvala ti Isuse za darove obitelji, hvala ti za dar mojih djelatnika, hvala ti što sam tu. Evo, ja najprije zahvaljujem dragom Bogu što nas je vodio do ovoga i kroz ovo slavlje, jer uistinu bez njegove milosti ništa ovoga do ovoga ne bi došlo. Mi smo se spremali cijelu godinu i moram reći da je to bilo onako izazovno, jer ove godine ih je sve zajedno 23. Zahvalit ću svojom ravnateljici i svim djelatnicima centra, jer baš je svatko, ali ja imam baš svatko, taj kamenčić složio tog predivnog mozaika slavlja pričesti i krizme. Hvala Otcu nadbiskupu u miru koji je ove godine došao i predvodio ovo misno slavlje. Ja zahvaljujem i don Stipanu i cijeloj zajednici župe Svetog Andrije koji nas uvijek, baš uvijek otvorena srca prime. U duhovnoj pripravi za slavlje primanja sakramenata djece iz centra Juraj Bonači iznimno važan kotačić je i župa Svetog Andrije na Sućidru, koja je predvođena župnikom tokom cijele godine uključena u život centra, a posebno mu je bliska u ovom svečanom događaju. Pa i meni je osobno, dakle, upoznavanje sa tim svijetom, s tom djecom koja imaju zaista potrebe, ne samo materijalne, ne samo zdravstvene, nego i duhovne, i gdje zaista, koliko je moguće, pokušavam biti na raspolaganju tijekom godine, a posebno u ovim trenucima kada se pripremaju za primiti sakramente prve svete pričesti i krizme.
i sigurno kad pogledate, to je zaista jedno čudo Božije i meni osobno na jedan poticaj, koja je to radost, dakle, u tim ljudskim srcima koja toliko trpe, a s druge strane često puta ono što primjećujem i kod sebe i kod bližnjih koji imamo zdravstvene mogućnosti, ali često puta nedostaje te one jedne slobode i one jedne radosti koju samo Gospodin daje. I ovo je sigurno za mene onaj jedan poticaj, dakle, da bude veći Božji dar za njih, dakle, da mi zaista Gospodin preko njih me pouči ono jednoj poniznoj služenju u ljubavi. U svetoj misi sudjelovali su i slavljenici koji su pročitali uvodne i zahvalne meditacije, ali također i njihovi najbliži koji su čitali liturgijska čitanja. Radost djece i čitavih obitelji zbog ovako velikog dara nije se moglo sakriti. Ja sam krismao za se i dobio sam 10 ptičak. Ja sam sreta, došli su prijatelji. Ovo je moja gospođa Ana Barada, ja sam Tome Barada, naš je sin Ivan Barada. Primija sakramenat, sve te pričesti, doći dragi, doći. On je drugo dite u našoj obitelji, imamo 4 sina, on je drugi po redu. Ovo je naš Božji blagoslov, ovo je naša sreća i ljubav. Mi smo preplakali cilu pričest, tako da ono malo smo bili baš emotivni. Ali bilo je jako lijepo i on je, malo smo strahovali hoće li prihvati hostiju, hoće li je možda da je možda vrati nazad, ali ne, baš je prošlo sve lipo. I što se tiče tog vašeg pitanja, šta on znači za našu obitelj, znači puno. On je nas spojio, ujedinio nas je. Jednostavno svaki dan, on ima svoje potrebe, ali te potrebe nisu... Potrebitije jesu od ovih naših univerzalnih potreba, ali one jednostavno zraču ljubavi, spajaju nas. Njegova braća stalno se brinu za njega. Pitaju, mama, šta je njemu, zašto se on sad ovako, zašto onako, mama, možemo li mi njemu nekako pomoći? No, jednostavno vidim tu baš njihovu povezanost. A ne znam, nisam primijetila uvijek između njih da je tolika povezanost, ali za njega su posebno osjetljivi. Na samom kraju misnog slavlja, slavljenici su uručili nadbiskupu i ostalim svećenicima prigodne poklone koji su sami izradili, a nadbiskup je čestitao svim slavljenicima i njihovim obiteljima te im podijelio blagoslov. Uslijedila je zajednička fotografija, a druženje se nastavilo uz prigodni domjenak.